Novo lice u Gospinom polju stigao je Oleksandar Belikov, 29-godišnji Ukrajinac, krilni igrač koji će pripomoći Dubrovniku u nadolazećim izazovima. Uoči dolaska igrao je u ukrajinskom klubu Prometej, koji je ne samo prvi rang, već i aktualni prvak i sudionik Košarkaške lige prvaka. No zbog ratne situacije klub je raspušten i eto Saše u Dubrovniku. I come in Dubrovnik with my family and first what we are look, it's a beautiful city and very, very good people. Situation in Dubrovnik like at home, all people help us and all is very good. Bez zamjerki je i po pitanju novih suigrača. Prvi službeni nastup upisat će već sutra, kada u sklopu prvog kola lige za prvaka u Gospino polje stiže zagrebački Hermes. My team many talented player and we have good chance to win in first league. It's a good chance to help this team up to best division and I want to do this. Hermes je u regularnom dijelu dva puta svladao Dubrovniku vrlo tjesnim utakmicama. Stvarno kvalitetna ekipa koja je sastavljena od dosta igrača koji su skupa proveli igrajući Premier ligu. Sami njihov rezultat prvog dijela gdje su bili bez poraza, ujedno gdje su i nas dobili i na našem domaćem terenu. Mi vjerujemo da ih ovaj put možemo dobiti i da ćemo im vratiti za sve ove poraze u prvom dijelu sezone. U ligi za prvaka prve muške lige igrat će se 10 kola, nakon čega prva dva igraju finalnu seriju za promociju u Premier ligu. Dubrovniku je to šansa za povratak u najveći rang nakon 9 godina. Prvenstveno bi to naglasio da nas očekuje jedan dobar rad, treninga, da svaku utakmicu uđemo kako treba. Biće naporno, igrat će se nekad i srijeda i subota, ali mislim da imamo stvarno dobru i ekipu i kvalitetu, da sve to dobijemo i da završimo među prva dva mjesta koji nam je iza uprave i cilj. Derbi protiv Hermesa na rasporedu je sutra od 19 sati u Gospinom polju. Bit će to prava poslastica za sve ljubitelje košarke.